Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Župa Špionica jučer je proslavila svoj patron, Blagdan Svetog Josipa. Ove godine slavimo nedjelju, pa vjerujem da je to razlog što je ljudima lakše, mnogi su oslobođeni svojih poslova, nedjelji obaveza, pa evo, mislim da je to razlog. Mi smo se malo pribojavili da će biti manje svijeta jer odselilo svijeta iz naše župe, iz drugih župa, ali evo, sabrali smo se, Bog nam je podario lijep dan i vrijeme sigurno utječe. Da je kiša, vjerojatno bilo manje svijeta, pa evo, vjerujem da su se poklopile okolnosti, pa je to, ali naravno ljudi gdje dođu pa i bude lijepo, sigurno dođu ponovo opet. Evo, mi se uvijek trudimo da budemo dobri domaćini, da lijepo dočekamo u radosti svoje goste, svoje prijatelje, kao što i mi idemo u druge župe. Evo, radujemo se da i nama dođu, da zajedno slavimo ovaj naš patron Svetog Josipa. Evo, mi smo se trudili zadnjih 10 godina da stvorimo tu nekakvu i naviku i tradiciju, da se okupimo, da podijelimo zajedništvo, jer to je smisao da zajedno slavimo, jer što znači da samo Špionica slavi Svetog Josipa ili Svetog Franju, samo Zovik. Znači, to je naše bogatstvo. Mi smo zajednica vjernika, evo, družimo se da svaki patron naš afirmiramo, da uzveličamo, da to stvarno bude jedan lijep događaj koji će se, evo, i pamtiti i koji će nas nekako obvezivati da se i u budućnosti trudimo da se lijepo i pripremimo i da dočekamo svoje goste i da gosti koji dođu vrate se veseli, radosni i da kažu evo nas i do godine. Evo, to je nekakav smisao i naravno i ono duhovno da se okrepimo prvo u crkvi, a onda i ovdje pod šatorom. Ono što je lijepo, to se samo na neki način reklamira. Evo, kad ljudi dođu negdje 5-6 puta za redom, ne treba ih više ni zvati. Oni sami pitaju da dođu opet i raduju se tom dolasku. Gdje god je čovjeku lijepo, on tu rado dođe. Ove godine je, evo, patron župe je uveličao i pjevački zbor iz Zenice. Pa evo, to su mladi, ja sam želio malo nešto i novoga. Nekad sam ja bio u Zenici i župnik i tamo obavljao đakovsku službu, čak sam malo s njima i svirao u crkvi. Pa evo, pružila se prilika da svoje stare prijatelje i vidim i da, evo, jedna nova svježina, najčešće nam dolaze gosti iz Tuzle, sviraju, a evo, ove godine došao je mladi sastav Novo nebo iz Zenice. To je sigurno jedna lijep doživljaj, jedna atrakcija da mladi s gitarama, onako, a uklopili su se tako da je i puk mogao pjevati. Gledali smo da iskombiniramo da cijela zajednica sudjela u tom slavlju, pa evo, pjevali smo i one pučke pjesme, ono što i svijet može pjevati, razumijete, a evo, i oni su se, evo, oni će naravno i pod šatorom malo zapjevati koju pjesmu, da nisu ljudi samo došli da odsviraju malo misu i da idu u kući, nego evo da malo s nama podijele tu radost zajedništva. Policija distrikta Brčko odlučila je pokrenuti akciju koja za cilj ima suzbijanje prosjačenja na području Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Pa ono što mogu reći, dakle, da je upravo nastupanje te proljetne sezone prisutno na ulicama Brčkog i zabilježeni su, evo, i prekršaji prosjačenja gdje određena lica vrše prekršaje kako bi došli do novca. Mi iz policije stalno i apelujemo na građane da ne daju novac, da time pospješuju upravo vršenje takvih prekršaja, ali ono što je veoma važno istaći da ćemo mi u narednom periodu intenzivirati naše aktivnosti kako bi ovakvu društveno-patološku pojavu prije svega suzbili na području Brčkog distrikta. Kada je u pitanju prosjačenje, bitno je ovdje naglasiti da je to prekršaj po zakonu o javnom redu i miru Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, gdje je propisano da onaj ko prosjači, da se licu koje prosjači može izreći novčana kazna u iznosu od 100 do 500 konvertibilnih maraka. Svakako tu je i kvalifikovani oblik definisan ovim zakonom gdje je propisano da lice koje navodi drugo lice, odnosno koje pogotovo navodi maloljetno lice ili lice zaostalog društvenog razvoja, može se sankcionisati na način da mu se izriče kazna u iznosu od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. Ono što pripadnici policije na terenu preduzimaju prije svega su proaktivne i preventivne mjere i radnje i u cilju, dakle, odvraćanja lica da čine ovakve prekršaje, ali gdje dođe do konkretnog počinjenja prekršaja pripadnici policije preduzimaju represivne radnje. Važno je ovdje dodati da mi u svim slučajevima gdje se radi o maloljetnim licima ispitujemo da li postoje elementi krivičnih dijela, da li postoje elementi radne eksploatacije takvog lica i gdje preduzimamo radnje u saradnji sa tužilaštvom. Ukoliko se dakle postoje elementi trgovine ljudima ili zapuštanja, odnosno dostavljanja djeteta ili bilo kakvog oblika radne eksploatacije, o tome preduzimamo radnje na način da produbljujemo informacije, obavljamo razgovor, prikupljamo dokaze i o svemu podnosimo izvještaj tužilaštvu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine kako bi se ovakva krivična djela i procesuirala, odnosno suzbila. Smatram da je prosjačenje na ovim područjima daleko više uređenije nego što je to slučaj sa Tuzlom, gdje na svaki 5 koraka susrećete prosjake, Rome i ostalu populaciju koja prosjači. Ovo je dobar potez policije Brčko distrikta, no smatram da bi se ovaj problem trebao na jednoj višoj razini posmatrati, a to znači da se uključe i druge institucije u rješavanju ovog problema. Ovdje bih navela nevladin sektor kao što je Vermont, koji ima taj centar u kojem prihvata ljude koji su na ulici i gdje im mi kao građani, ali kao institucije moramo ukazati na taj problem i kada je u pitanju školstvo i kada je u pitanju zdravstveni sistem. Udruga Kreativno i humano-Stari zanati i rukotvorine organizirala je danas prodajnu izložbu, a sav prihod će usmjeriti za liječenje Nataše Damjanović, koja boluje od mišićne distrofije. Vidjeli smo da su se mnogi aktivirali po pitanju njene bolesti i prikupljanju sredstava, pa smo i mi htjeli da damo svoj doprinos i evo napravili smo još jednu humanitarnu izložbu gdje ovom prilikom učestvujemo samo mi i naše udruženje, dok smo prije to radili u saradnji sa još nekim udruženjima i likovnim umjetnicima. Danas su ovdje izložene stvari iz našeg udruženja, znači ono što mi pravimo. Neke stvari mi pravimo u kompletu, neke sklapamo, neke dorađujemo, neke prerađujemo, ali sve je ručno rađeno različitim tehnikama i različitim materijalima. Pa ručni rad je danas jako malo cijenjen. Bar ja tako mislim, ljudi nemaju uopšte osjećaj za to. Oni koji imaju, znači, oni tačno znaju šta hoće, od kako se to radi, od čega se radi. Znači, to su ljudi neki koji su se već nekad bavili tim ili je neko njihov bavio se tim ili jednostavno su ljubitelji tog ručnog rada, ali je takvih jako malo. Pa ja mislim da se od ovoga ne može živjeti, ovo je samo jedan hobi gdje se mi jednostavno družimo, pomažemo drugima koji žele istim tim stvarima da se bave. Isto tako jedan vid i psihičke i fizičke razbibrige gdje vi iskažete svoju kreativnost i gdje ljudi jednostavno ispune to neko svoje i slobodno vrijeme, a i nađu slobodno vrijeme čisto onako malo da za svoju dušu nešto urade. Mi postojimo od 2015. godine u ovom sastavu, mada i ranije smo postojali u sklopu jednog drugog udruženja kao sekcija, a samostalno djelujemo od 2015. godine. Učestvovali smo baš nedavno, prošli mjesec, učestvovali smo u županji na njihovim šakačkim sjelima. U sklopu njihove te manifestacije bila je izložba i ručno rađenih stvari. Učestvovali smo još, išli smo u Sremsku Mitrovicu, prošle godine ove nismo, jer nismo mogli to ispoštovati, kasno smo dobili poziv, ali učestvujemo širom Bosne i Hercegovine. I sada trenutno radimo radionice dekupaža i pletenja predmeta od papira u Ugljeviku u Kulturnom centru. Sutra je to od 5 sati. Radili smo i do sad, znači sa njima imamo saradnju od prošle godine i ljudi su tamo jako zainteresovani za tu vrstu ručnih radova i sami se prijavljuju, dolaze, interesu ih zanima to i mnogo ih je zainteresovanih. Plavo-bijeli nisu osjetili slast pobjede ni u zadnjem dvoboju prvog dijela prvenstva. Protiv zadnje plasiranog Olimpika odigrali su bez pogodaka rezultatom 0:0. U svakom slučaju ne mogu biti zadovoljan rezultatom. kao što je kolega rekao, većinom utakmice je to ipak bila dominacija s naše strane, međutim, ovo je peta utakmica u dvije nedjelje i igrače koji su bili u tome ritmu, jednostavno falilo je svježine. S druge strane, u nedostatku 3-4 igrača koja su startera, osjetilo se da ovi igrači koji su danas dobili prigodu, da je falilo i samopouzdanja i jednostavno prave forme za ovakvu utakmicu. Mi jesmo imali svoje prigode koje jednostavno na ovom nivou mi tražimo i želimo, to se treba realizirati. Da smo realizirali i zabili gol na vrijeme, vjerojatno bi utakmica bila kudikamo lakša. S druge strane imali smo protivnika koji je dobro organizirano stao u bloku, čekajući svoju šansu, znajući što im znači ova utakmica i jednostavno nismo našli put ka protivničkom golu, tako da preostaje nam nova stanka da se osvježimo, da nastavimo kvalitetno raditi, jer svaka utakmica do kraja u prvenstvu će biti provjera za sve igrače. Konačnici da je to neka utakmica, da je početak prvenstva bio zadovoljan s bodom u širokim, ovako ne mogu biti, jer treba nam bodova, ali po prikazanoj igri bliži je Široki bio 3 boda i ovom prilikom čestitam ekipi Širokog na korektnoj igri. Mi smo imali nekih grešaka, nismo bili kompaktni, tako da nam je Široki između linija lako donosio loptu, pravio višak, nisu iskoristili, dok mi ka naprijed nismo mogli da uspostavimo pas, 2-3 pasa, jednostrano igrali. U nastavku moramo to popraviti da bi bilo opasnije po protivnički gol. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.